Uoči vrhunca maškaranih fešti posjetili smo dječji vrtić Zvončica u Vodnjanu, gdje se mališani uz pomoć odgajateljica i roditelja pripremaju za sudjelovanje u karnevalu. U što će se maskirati ove godine, otkrila nam je odgajateljica Doris Semolić. Faraoni, faraonke, ove godine. Ove godine, ove godine. To. Kako to da ste se ove godine odlučili za faraonke, faraone? Ove godine smo radili na projektu Svijet koji nas okružuje. Znači, hoćemo djeci pokazati da postoje razni dijelovi svijeta, znači da nismo svi isti. Tako da smo učili nešto o Egiptu, o Tokiju, o Indiji i onda najviše im se sviđao taj Egipat, piramide, faraoni, sarkofagi. I onda koju ćemo masku, pa smo na kraju rekli ajmo faraoni, to nam je nekako, mi smo moćni, snažni, kraljevi, vladari i to im se sviđalo i tako je krenulo. Djeci je na početku manje zanimljivo učenje o drugim kulturama, ali kasnije se to mijenja. Kad im se recimo pročita neka slikovnica ili pokaže kako zapravo ta djeca diljem svijeta žive, onda oni počnu postavljati pitanja kako ovako, zašto onako, gdje oni idu, gdje spavaju, u koju školu idu, onda im bude zanimljivo postavljati puno pitanja i zapravo na kraju to ispadne možda čak i ne u onom smjeru u kojem smo mi mislili, ali zapravo kontekst je isti, ali na njihov način. Odlična je ovo prilika za polaznike vrtića da učenje spoje sa zabavom. Jedva čekam kad se budemo maskirali u faraone i volim kad smo maškare jer se zabavljamo i volim kad smo maškare. Dobro, možete da mi objasnite ko su to faraoni? Ko mi zna reći ko su faraoni? To su ljudi. To kaj su bili maskirani. I onda kad su umrli, su ih stavili u mumije da se ne raspadaju. Okay. I stavili su ovako ruke. I gdje su ih stavili? U onu veliku piramidu. Da. Mm-hmm. Znači oni su u piramidama? Da. A vi ćete se obući kao mrtvi faraon ili živi faraon? Živi! Da možeš objasniti kako ćeš se obući? Pa imat ću krunu. Di će biti zmija tu, na kruni. I... A šta ćeš imat dole? Obučenu neku haljinu, plaće, majicu, šta? Šta su faraone nosili? Kostimen. Upoznavanju drugih kultura ovdje nije kraj. Naprotiv, u vrtiću Zvončica u Vodnjanu imaju plan za učenje o brojnim drugim kulturama. Poznati će djecu Sibira, djecu Kambođe, djecu sa Korčule, znači čak i s naših krajeva. I na kraju ćemo ići upoznati ih sa našim spomenicima, našom arenom, našom kulturom, kako je to bilo nekad kod nas. Dječji vrtić Zvončica osnovan je u Puli, a potom je otvorena podružnica u Vodnjanu. Njihova je vizija unaprjeđenje rada odgajatelja kroz usavršavanja i dodatne edukacije te nastavak dobre suradnje s gradom Vodnjanom.